Sigurnost ljudi, imovine i poslovanja te smanjivanje šteta i gubitaka je prioritet gospodarstvenika, pa sve više njih primjenjuje više sustava tehničke zaštite, kombinira je s tjelesnom zaštitom, propisuje procedure postupanja u rizičnim situacijama i definira razne organizacijske mjere u funkciji zaštite. U većim i kompleksnim industrijskim, financijskim, hotelskim, trgovinskim pa i ostalim poslovnim objektima koristi se i video nadzor i dojava požara i kontrola pristupa i protuprovala u kombinaciji s vanjskom zaštitom. Rad s više sustava je složen jer operater treba znati kako ih nadzirati i kako njima upravljati. Riječ je o više, nekada čak 4 ili 5 sustava različitih proizvođača kojima se upravlja putem tipkovnica ili posebnih softvera. Događa se, pogotovo kada je situacija uistinu rizična, da se svi sustavi oglase istovremeno. Zato je teško brzo reagirati, operater ne može obaviti glavnu zadaću, poduzeti odgovarajuće mjere na temelju informacija sa sustava. Softverska integracija različitih sustava omogućava upravljanje putem jedinstvenog sučelja, koordinirano korištenje i prenošenje dijela inteligencije s operatera na sam sustav. U nedostatku gotovih rješenja softverske integracije, u Alarm automatici je razvijen softver AB sistem i DCI kojim se integriraju sustavi različitih proizvođača. Softverom se može integrirati 1, 2 ili više sustava, dojave požara, kontrole pristupa, videonadzora, protuprovale i vanjske zaštite. Kada, na primjer, dođe do iskrenja koje može uzrokovati požar i aktivira se alarm, na monitoru se pojavljuje grafička mapa s precizno označenom pozicijom detektora koji se aktivirao. Osim vizualno, operateru je alarm signaliziran i zvučno, a je li do alarma došlo greškom, može se provjeriti slikom sa videonadzora. Neke funkcije softver automatski obavlja. U slučaju požarnog alarma, ona automatski uključava sva vrata kako bi evakuacija bila brza i nesmetana. Kada sustav signalizira pokušaj neovlaštenog ulaska u štićeni prostor, operater u realnom vremenu videonadzorom provjerava što se događa. Ako je u pitanju nečija greška, na primjer ako netko pokuša upotrijebiti neku iskaznicu umjesto identifikacijske kartice, poništit će predalarm. Ako je riječ o stvarnom pokušaju neovlaštenog ulaza, aktivirat će alarm i tako sumljivoj osobi dati do znanja da je primijećena, a ljudima u okolini da pripaze. Po potrebi pozvaće interventne zaštitare ili policiju. U slučaju pokušaja provale aktivirat će se alarm s nekog od protuprovalnih detektora, pokretaloma, stakla, vibracije magnetskih kontakata koji će operater putem videonadzora provjeriti. Također može provjeriti i panik alarm koji se koristi kada zaštitarima treba tiho javiti da je u tijeku prepad. Ako je alarm pravi, poduzet će se mjere za zaštitu ljudi i imovine, ako je lažan, poništit će ga i tako uštediti na nepotrebnim intervencijama. Inteligentnom analizom slike IP sustavi videonadzora također mogu generirati alarm prema unaprijed definiranim parametrima. Moguće je detektirati pokret, objekt, kretanje ljudi, zadržavanje, kretanje preko zabranjene linije, kretanje u krivom smjeru itd. Generirat će se alarm, operater će na to biti upozoren zvučno, na mapi će se vidjeti koja kamera je u alarmu i odmah se vidi je li zabranjenu liniju prešlo vozilo koje ne treba biti u štićenom perimetru. Softver signalizira informaciju o ispravnosti sustava, odnosno kvar na uređajima. Riječ je o nestanku struje, niskom naponu baterije, aktiviranjem mrežnog preklopnika, gubitku video signala ili popunjenosti hard diska.
Software prvo upozorava da sustav treba servisirati. Ako operater ne reagira na to upozorenje, software će nakon nekog vremena signalizirati grešku sustava. Na temelju takvih informacija organizira se popravak ili servis prije nego sustav bude van funkcije, a objekt nezaštićen. Mnogo je prednosti AB sistem DCI softvera. Upravljanje putem grafičkih simbola na monitoru je jednostavno, a na grafičkim mapama je lako uočiti koja kamera, detektor ili čitač je u alarmu. Svi se događaji prate i pohranjuju na jednom mjestu, a podaci se naknadno mogu pregledavati i analizirati. Pri tome se ne gubi na pouzdanosti, jer svaki od integriranih sustava funkcionira autonomno. Softver je modularan i može ga se prilagoditi novim tehnologijama i novim serijama uređaja raznih proizvođača. Korisnik sam bira koje funkcije želi, a za implementaciju objekte u kojima već postoji tehnička zaštita, potrebna je intenzivna suradnja u pripremnoj fazi kada se procjenjuju mogućnost i trajanje integracije. Alarm Automatika se u više od 20 godina rada razvila u najvećeg distributera opreme tehničke zaštite i jednog od najvećih sistem integratora. Svojim korisnicima osiguravamo isporuku potrebne opreme sa vlastitog skladišta, a kvalitetu jamčimo suradnjom s eminentnim svjetskim dobavljačima i vlastitim robnim markama. Pri uvođenju u ponudu svi proizvodi se testiraju u vlastitom testnom laboratoriju, a pravilno ugradnju i programiranje jamči kontinuirana edukacija partnera. Razvojni ICT odjel djeluje od samog osnivanja. Glavna mu je zadaća podržati implementaciju IT tehnologija u tehničkoj zaštiti razvojem softvera za centralizaciju i integraciju. 2009. godine je osvojena zlatna kuna za inovaciju patentiranog modula video verifikacija signala alarma. Patent je primijenjen u softveru za centralizaciju AB sistem DCNG. Potrebe za softverskom integracijom tehničke zaštite koju rješava softver AB sistem DCI rastu. Interes tržišta za ovakvim softverskim rješenjima centralizacije i integracije sve je veći.